Ajoj, bratine moje, pa pogledajte ovo, halo, danas mi je cilj da preživim tornado u Minecraftu. Koliko god to sad vama zvučalo nemoguće, mi ćemo da probamo, mislim ja ću da probam, a vi odradite 3 sekunde challenge, znači ovako, imate 3 sekunde da lajkujete ovaj video, da lupite taj subscribe i da upalite to zvonce. Bratine moje, za najpovoljnije i najjeftinije igrice ikada posjetite Instant Gaming, link se nalazi dole u deskripciji. I naravno, ko to uspije u roku od 3 sekunde, neka dole u komentarima napiše hashtag jesam i postoji mogućnost da neko od vas dobije srce na komentar. A što se odbrojavanja tiče, odbrojavanje počinje upravo sad. 3, 2, 1, gotovo, ko je stigo je svaka čast, ko nije više sreće drugi put. Uglavnom, bratine moje, tornado se nalazi tačno ispred mene i cilj ove epizode jeste da mu se što više približim, da pokušam da napravim kuću. Dobro me slušajte, znači, halo, koliko god to zvučalo nemoguće, vi znate da ja radim nemoguće stvari, tako da ono, razumiješ, halo, halo, Šone Pro. Sreća, pa me još uvijek vjetar onako ne nosi, znači vidjet ćete posle o čemu vam pričam, jako će da bude teško, odmah na početku uzimam drva, logično, znači drva su mi najpotrebnija, znači, alo, bez drva sam niko i ništa. Hajde, bolan, hajde, uzmi se, to je to, bravo, bravo, idemo još malo, znači još malo ću da uzmem, ok, super, ajmo sad da napravimo ovako crafting table, znači crafting table pravimo i šta mi je potrebno? Treba mi lopata, znači da bi uzeo što više zemlje, logično, treba mi pickaxe i treba mi, pa šta ja znam, ja mislim da je to za početak. Lopata i pickaxe su napravljeni, ok, sad polako osjećam, znači kako me vjetar nosi i bukvalno ako, evo vidite, gledajte, jeste vidjeli ovo, op, vidi, alo, drž se Šone, polako porazmo, jao, ljudi moji, pa pasite ovo, znači ja ništa ne diram, gledaj sad ovo, života milog, znači da ne mislite da lažim, evo vidi ovo, sam se kreći, znači vjetar, alo, drž se Šone, majmune, ja moram nekako da se ukopam u zemlju, znači moram da se ukopam u zemlju, ajde polako, op, to, sad sam dobar, odlično. Zašto sam ušao ovde? Pa treba mi kamena, razumiješ, znači kako bi automatski sebi napravio jače stvari, creeperi, zombi, razumiješ, i skeleton, ne moram da se plašim njih jer bukvalno oni ukoliko se stvore, buraz moj, uletit će, znači u tornado iste sekunde, jer oni nemaju na težini ko što ja imam, razumiješ, i posle vi reste da nije dobro biti debel. Alo, nemojte me vriđati dole u komentarima, žut, jao, dobar, ajde, izvuci se, molim te, ajoj, aman da sam se zaglavio, ajde, op, Stan, dobar, živ sam, umro nisam, idemo dalje, samo jako, samo hrabro, hajde polako, hajde, čekaj, jel imam, nemam, buraz moj, mislio sam da imam još drveta, ali nemam, nažalost, okej, polako, uzmaj ovo, Šone, hajde, nadam se da vam nije moj Minecraft ovaj malo tamniji nego inače, iz razloga tog što razumiješ, pa jesam ja glup životan, a zašto ja ne bi brightness pojaču, pa vidiš kako je sad dosta bolji, ovaj video morate da odgledate do kraja, pa niste ludi da ne odgledate, buraz moj, pa morate vidjeti hoće li Šone preživjeti ili neće. Također, ako želite drugi dio da vidite kako Impe i ja, buraz moj, preživljajemo od tornada, pišite i to dole u komentarima, znači halo, neće biti problema, zašto sam ja otvorio inventory, odnese, drž se Šone, ajde, op, nosi, buraz moj, ne znam gdje da skrećim, polako. Napravio sam novi crafting table, sad idemo, znači, halo, gledaj sad ovo, znači, pravimo mač, zašto će mač, ne znam, ali jebi ga, treba mi, razumiješ, sad pravimo također, pa treba mi sjekra, buraz moj, znači, treba mi sjekra, samo lagano, i to je to za početak, bukvalno, ajmo malo da se približimo ovom tornadu, ajoj, pa već sam jako blizu, znači, gdje sam ja ono bio, više je se i ne sjećam, da li sam bio, ajoj, odande sam ja došao, braćo moja, znači, tačno iz onog pravca, tačno sam ispod tornada, okej, polako, gledaj sad ovo, molim vas, pazi ovo, ode, kontrolši ga, Šone, kontrolši, jao, ne može, ovo je nemoguće života, kuću ćemo da pravimo ovde negdje, ja mislim da sam dovoljno blizu došao da mogu da napravim ovde neku kuću, znači, ajde, lagano, op, joj, moj brate. Također, ukoliko još imate nekih ideja poput ove, na primjer, da napravim, da je cilj da napravim kuću i da preživim jedan dan dok je tornado u Minecraftu, pišite i to dole u komentarima, znači ako znate kakve druge ideje. Izvinite ako mucam ili ukoliko zabagujem na nekim dijeloma, jednostavno igra je prenapeta, znači prenapeta. Imam sasvim dovoljno drveta i mislim da već mogu početi nešto da pravim. Ajde ovako, ovdje ćemo da napravimo tu kućicu, znači laganici. Čekaj, evo ga, lopata je tu, buraz moj, halo, bola, halo, pa imaš one da napravi najjaču kuću ikad. I ja, hoću, buraz moj, daj Bož da kuća bude... Okej, kuća će da bude otprilike ovih dimenzija i bukvalno sad ću da napravim, jao, pa moram otići po kamen, pa džaba, jer života mi džaba, ajde molim te, ajde, to, dobro je, znači ovako kad uđete u rupu, znači to je već druga priča. Nisam siguran tačno koliko mi treba kamena, ali treba, razumiješ, znači treba, buraz moj, to pofino. Samo se nadam, bratine moje, da vam ovdje nije previše tamno, razumiješ, uglavnom odaja na brzinu da uzmemo ovog kamena pa se vraćamo nazad. Uzeo sam sasvim dovoljno kamena, barem se nadam. Ajoj, ovo je nemoguće, uhvaće me tornado, hoće života mi, ne, ne smijem skakat, ljudi moji, lajkujte ovaj video, lupite taj subscribe koliko još uvijek niste, to je to, ajde molim te, valjda ću biti siguran kad napravimo ovu kuću, moj brate. Ne znam koliko da idem u visinu što se tiče ove kuće, ali ja mislim da je sasvim dovoljno ovako 3 bloka, halobalan, pa šuti, pa pitao bi ja tebe, buraz moj, znači, pa pitao bi ja tebe da ti ovako, razumiješ, da si u ovakvim problemima. Noć je pala odjednom, ja sam napravio, buraz moj, znači ovu kuću, ali pogledajte, nije još završena, logično, vidi ovo života, ja sad kad pustio duplo V, buraz moj, odnijelo me u 3 pipip materne. Ovdje ćemo staviti drvo ispod, znači drvo stavljamo ispod, razumiješ, da nam nije hladno. Ma šta šo neba pričaš, jes normalan, buraz moj, pa jel ti drogiraš, majke, šta ti je ko... Ovdje ispod sam stavio drvo, čisto ono reda radi, razumiješ? E sad, pa situacije sljedeće, ovako, brat moj, pravimo vrate, jel tako, pa logično, znači bez vrata smo niko i ništa. Imam neki osjećaj da vi mene slabo čujete, da li zbog ove igre, zato što je meni pojačana, jel šta je u pitanju, nemam pojma. E sad, sljedeća stvar koja mi je potrebna jesu prozori, međutim ja pijeska nemam, ali vidim ga dole, znači vidim ga dole pored vode, to je to. Hajde molim te, što ne, samo polako. Au, ovo je centar, buraz moj, ne mogu se izvući odavde nikako, ajde. Op, dobar, živ sam, umro nisam, grom je udario bukvalno ispred mene udario grom. Ajde polako, što ne, polako, ne znam koliko mu treba pijeska, znači, halo, nisam dobar, braćo moja. Imam neki osjećaj da sam u vodi najsigurniji, međutim umirem, ajde, ne, u velikim sam govnima, ajde, ne mogu izaći iz vode, nosi me, buraz moj, ne, ajde. Ne, molim te, ne, gotovo je, braćo, gotovo, otišao sam u 3 piperipi materine. Pogledajte me, braćo moja. Jel ovo Rocky, ma ništa je ne vidim, ovo mi je sve previše tamno, burazeru moj, aj molim te da uspijem skočiti u vodu, ne, umrijeću, oj, dobre, nisam umro, ovce su tu, međutim, nema teorije, ja mislim da sam svoje odsviru. Bratine moje, poginuo sam, znači ne znam šta je se upravo desilo i kao što vidite idem u ne znam ti nijak gdje. Pogledajte ovdje zombija, kripera, skeletona, brate moj. Pogledajte Minecraft kako izgleda odavde, ne, dobre, živ sam, gdje su moje stvari, ajde, evo stvari. Ne, nemoguće, buraz moj. Bratine moje, nažalost nisam uspio da preživim ovaj tornado koji se nalazi sad upravo iza mene, tačnije ispred mene. Uglavnom, ako ste uživali, lajkujte video, lupite subscribe i to je to. Veliki pozdrav šanta, vidimo se, čujemo uskoro, poj! Ej da, ukoliko želite drugi dio, već sam rekao, znači dole u komentarima to napišite.